Pozdrav, ja sam Islavni inspektor i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Toyota RAV4 iz 2010. godine sa 2.2 dizelskim motorom snage 150 konja. Vozilo ima pređenih 199.000 km te je opremljeno pogonom na sve kotače. Od važnije opreme možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu. Imamo također i senzore sprijeda i zada koji trenutno nisu u funkciji. Vozilo dolazi na aluminijskim 17-inčnim felgama sa novim all season gumama. Vozilo je dobro očuvano za godine i kilometre. Stražna stakla su tonirana. Evo, na vratima imamo jednu manju točkicu straga. Zaistaknuti su stražnja svjetla u LED izvedbi. Stražni rezervni kotač je u prtljažniku. Lijeva strana vozila to u urednom stanju. Stvarno sitniji nekakvi tragovi korištenja, ništa posebno. Vozilo je također provjereno i sa mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena je u koži, stanje ok, ima tragova korištenja. U vozilo se ulazi keyless, sva četiri podizača su električna, vozačevo sjedalo je komplet elektronski podesivo. Imamo naslon za ruku. Retrovizori su također elektropodesivi i sklopivi. Evo, vozilo ćemo sad pokrenuti. Vozilo uredno radi i pali. Nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. Te od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom, imamo radio uređaj, automatski dvozonski klima uređaj, uključanje pogona, grijalna sjedala, ručni mjenjač. Vozilo smo također provjerili s našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan i pouzdan terenac iz Toyota sa 4 pogona. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme. Na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva te vas očekujemo na probnoj vožnji da vam pokažemo ovaj RAV4. Hvala i lijep pozdrav!